A música, o PJ vai se amear. E se tu aqui pôr? Mamá, ti dás de dar puxo em cigarro? Znam, e rekao sam da ne smiješ pušiti cigare, da će biti bije. Imam jednu lošu i jednu dobru vijest. Dej prvo da čujemo tu dobru vijest, pošto od tebe nema nikad ničeg dobrog. Dobra je vijest da sam ostio cigare. Zlato, mami ostio cigare, ti si pravi mamak. A koja je loša vijest? Loša vijest je da ne znam gdje sam i ostio. Znam da smo tu bile i nema im. Ti mene to zajebavaš, jel? Dolazi vam.